Pozdrav svima, dobrodošli u ženski svijet, ja sam Ana i sada ću vam pokazati koje su najbolje pilates vježbe za čvrsti trbuh. Sjedite na podu, lijevu nogu skorčite ispred sebe, a desnu iza sebe. Oslonite se na lijevu ruku, pa se desnu istegnite na stranu, pa promijenite stranu, oslanjajući se na desnu. Ovo ponavljajte 30 sekundi. Sada radimo istu stvar, samo ćemo zamijeniti noge. Znači sad će desna biti ispred nas, lijeva iza nas. Oslonimo se na desnu ruku, lijevom se istegnemo, pa ih samo zamijenimo. 30 sekundi. Sada legnemo na pod, noge savijemo u koljenima, raširimo u širinu kukova, ruke ispružene spojimo, podignemo glavu, odlijepimo bradu od prsa i u stranu radimo trbušnjak. 30 sekundi. Znači 1, 2, vraćamo se, pa 1, 2, 30 sekundi. Legnemo na pod, ruke su uz tijelo, skupimo noge, podignemo ih u zrak i zategnemo stopala. Bacimo ih unazad, raširimo, zategnemo stopala, vraćamo ih u zrak i ispružimo ovako stopala. 30 sekundi. Sada legnemo na trbuh, noge raširimo, podignemo u zrak, raširimo ruke, podignemo u zrak i idemo rukama i nogama prema gore najviše što možemo. I zadržimo 15 sekundi. Opustimo i ponovo radimo istu vježbu 15 sekundi. U sljedećoj vježbi okrećemo se prema podu, ruke su u širini ramena, noge oslanjamo na prste i sada podižemo nogu u zrak pa ju spuštamo koljenom do ruke. Radimo 30 sekundi jednom nogom pa 30 sekundi drugom nogom. Sada lezite na pod i ispružite ruke i noge i podizat ćete suprotnu ruku od suprotne noge. Znači desna ruka, lijeva noga, desna noga, lijeva ruka. Na izmjenice glavu ćemo dići od poda, odlijepit ćemo bradu od prsa i vježbu izvodimo 30 sekundi. Znači, mišiće trbuha stisnite. Eto, drage moje, to su bile pilates vježbe za čvrsti trbuh. Najbolje bi ih bilo izvoditi bez prekida i da ih vježbate što češće, a minimalno 3 puta kroz tjedan. Gledajte me i drugi puta. Pozdrav!